Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacija. Slijepe i slabovidne osobe sada u Splitu koriste javni gradski prijevoz bez straha da će se voziti u krivom smjeru od željenoga. Plod je to suradnja Županijske udruge slijepih s gradskom tvrtkom Promet, koja je ugradila novi sustav navođenja u prometu koji im u tome pomaže. Stiskom na tipku motorički glas najavi na dolazeće linije. O tome, ali i o nizu poteškoća u životu osoba s ovom vrstom invaliditeta, u prilogu donosi Lukrecija Žderić. Spličanin Ivan Tokić rođen je kao slabovidna osoba, a danas vidi samo obrise. Prije 9 godina život mu se promijenio na bolje, kada se učlanio u udrugu. Zahvaljujući Ivanovoj pozitivnoj energiji, kvaliteta života porasla je i onim Spličanima koji dijele sličnu sudbinu. S ponosom možemo reći da je Split napokon u 21. stoljeću dobio ono što su ostale europske metropole imale i prije 20-30 godina, a to je zvučna najava stanica u autobusu. To će strašno olakšati slijepim i slabovidnim osobama kretanje samim autobusima, ali to će jednako dobro koristiti i ljudima koji nisu iz Splita, koji ne poznaju grad, jer na takav način sličan sam se ja i snalazio po Pragu prije jednu 20 i nešto godina. Nismo poznavali grad, bili smo na ekskurziji i po tim najavama smo znali gdje moramo izaći. Linija 60, terminal Sukojšan, dolazi za 2 minute. Linija 3, Brda, dolazi za 3 minute. Linija 8, Zvončac, dolazi za 5 minuta. Linija 18, HNK, dolazi za 13 minuta. Novim sustavom na displejima kretanje po gradu im je olakšano i više ne ovise o tuđoj pomoći. Ipak Ivan kaže kako još ima mjesta napretku. Pa Splitu što se tiče same pristupačnosti nedostaje puno toga. Primjerice, potrebno bi bilo poraditi na autobusima da što više autobusa bude prilagođeno, na primjer, za osobe u kolicima, sa rampama i opremom potrebom da bi se te osobe mogle ukrcati u autobus. Potrebno je što više semaforizirati grad zvučnom signalizacijom kako bi se slijepe osobe mogle samostalno lakše kretati po gradu. Potrebno bi bilo postavljati trake vodilje koje europske metropole, neke sam čuo da su pokrivene i 90% trakama vodiljama, a u Splitu nemamo ni centimetra trake vodilje. Ja osobno nemam toliko poteškoća, meni su najveće poteškoće zapravo taj nedostatak zvučnih semafora, jer to iziskuje jednu jako veliku koncentraciju. Split je postao dosta prometan grad, moram to i naglasiti, u zadnje vrijeme primjećujemo da su vozači kao da su poludili, svašta doživljavamo na cestama, i brze i lude vožnje, prolazaka kroz crveno, tako da meni kao korisniku psa vodiča bi bila korisna ta zvučna semaforizacija da bi se lakše kretao. Prihvatiti gubitak vida, kaže Ivan, nije bilo lako, ali uz podršku obitelji i nakon rođenja prvog djeteta dobio je motivaciju nastaviti s prijašnjim tempom, samo s malo izmijenjenim mogućnostima. Pa ja ne bih rekao da je meni teže biti roditelj nego bilo kome drugome. Roditeljstvo je samo po sebi uvijek i svima i zahtjevno i teško, pogotovo u današnja vremena, tako da ne smatram da je možda meni nešto teže nego bilo kome drugome. Ima tu stvari, na primjer, meni je, ja ne mogu sam odvesti na primjer djecu u nekakav park ili na kupanje, zato što ih, ono što se kaže, ne možete ih držati na oku, a smatram da odvesti djecu na park ili kupanje pa i svako 3 minute vikad iste da dođu do tebe, da znaš da su tu, nema nekog smisla. A prednosti ima, jel i kad odrastu mogu nešto pomoći. Meni često nešto kad u kući padne, nama slijepima kad nešto padne, naravno to je jako teško naći, prođete rukom 100 puta kraj toga, ali nikako da nađete, pa tu djeca uvijek uskoče, oni čim čuju da nešto padne, odmah dođu i dignu mi to i idu dalje u svom poslu. U njegov život prije 4 godine ušao je i pas vodič Labrador Voice, koji mu je uz obitelj najveća podrška u teškim trenucima. Život mi se drastično promijenio, jer u principu ne mogu reći baš da mogu gdje hoću i kad hoću, zato što slijepa osoba mora poznavati onaj pas, ili ako se kreće sa štapom, onda slijepa osoba mora poznavati rute po kojima se kreće. Ali opet uz pasa je to nekako lakše, jer ja opet mogu nekako u nepoznato, on će paziti na to da sam ja siguran, a za pronaći nešto ćemo uvijek naći nekoga na cesti da nam pomogne.
Kako bi slijepa ili slabovidna osoba dobila psa vodiča, Ivan objašnjava potrebno je proći psihološka testiranja i dobro se snalaziti u prostoru što njemu polazi za rukom. Osim Voice-a, njegov život lakšim čini i prilagođen mobilni uređaj. Pa moji mobiteli imaju čitače ekrana, znači to je softver koji sve ono što na ekranu piše izgovara na glas. Tako kad me neko zove, on mi izgovara kome zove, čitam članke, WhatsApp poruke, znači mogu koristiti mobitel jednako dobro kao i ljudi koji vide. Čak u zadnje vrijeme, kako je ta pristupačnost sve više napreduje, sad čak možete dobiti i opise slika, imamo aplikacije posebne s kojima možemo slike prepoznati, pa na primjer, ne znam, da saslikam tu vas i Voice-a, ta bi aplikacija vjerojatno rekla žena i pas ili tako nešto. Kako ostati pozitivan i prihvatiti nedostatak vida, Ivan kaže da ga članovi udruge svakodnevno pitaju, ali on točnog recepta nema. To je meni jednostavno reći, jednostavno moraš prihvati svoje stanje, naći stvari kao i drugi ljudi u životu koje te vesele, koje te zadovoljavaju, od posla preko hobija i nekakvih aktivnosti koje svi ljudi imaju izvan radnog vremena, koji ih ispunjavaju, vesele, i to je jedini zapravo recept. Ja znam da ga nije lako primijeniti, ali nema drugog načina. Živjeti život punim plućima i omogućiti to svojim sugrađanima, Ivanov je cilj, a to svakodnevno radi u Županijskoj udruzi slijepih i kaže dok ga zdravlje služi, neće prestati. Talijanski šef sa tri Michelinove zvjezdice Roberto Cerea, u Hrvatskoj prozvan Bobo, stigao je Split na festival Taste the Mediterranean. Naša Ana Marija Alebić otkrio je poneke tajne kuhanja, ali i blagovanja. Dobar vam dan, kako se osjećate u Splitu? Allora, grazie. Dobar dan i vama. Veliko mi je zadovoljstvo biti ovdje. Split je prekrasan grad. Volim Hrvatsku i već više od 20 godina svoje odmore provodim upravo ovdje. Sada sam ovdje povodom velikog događaja i zahvalan sam na tome. Jedan ste od šefova sa tri Michelinove zvjezdice, a što mislite o hrvatskim šefovima? Allora, come ti ho detto, io è tanti anni che vengo in Croazia. Kao što sam već rekao, godinama dolazim u Hrvatsku, vidio sam želju, ali i mogućnost za gastronomski rast. Primjer je festival Taste the Mediterranean koji će donijeti promjenu i boljitak. S druge strane, rast postoji zbog kvalitetnih proizvoda. More nudi ribu, zemlja plodove, a da ne govorimo o vodi. Već sada Hrvatska se po tom pitanju afirmirala, s tim treba nastaviti. Koja bi bila tajna savršeno pripremljenog jela? Možda ljubav? Non c'è un segreto, non c'è. Maybe love? Nah, quello sicuramente, amore sempre, passione, passion. Ljubav uvijek, strast također. Kad nešto radite, ako to ne radite srcem, s ljubavlju, strašću, bolje nemojte raditi. Zaustavite se, promijenite posao. Za ovaj posao potrebno je puno odricanja, ali dajeti mnoštvo zadovoljstva. I u njihovom srazmjeru zadovoljstva je više i zato je važna ljubav i srce kada se radi u kulinarstvu. Možemo li dobiti savjet kako kod kuće, možda ne s onim najboljim proizvodima, napraviti dobro jelo? Allora, il fatto di non avere dei grandi prodotti. Ako nemate dobre, kvalitetne proizvode, to neće moći biti odlično jelo. Čak i klasična tjestenina sa umakom od rajčica treba biti pripremljena od dobrih rajčica. Evo sada kada pričamo o rajčicama, treba ih probati, moraju imati onu punoću kako bi bili sigurni da se radi o kvalitetnom proizvodu koji je temelj za dobro jelo. Najbolji primjer bi bilo moje iskustvo u Brazilu. Ulice su prepune njihovih jela, no nedostaje kvalitete, nedostaje srca, o čemu smo pričali, i jelo automatski nije dobro. Da se vratimo na umak od rajčica, čak i tako jedno jednostavno jelo bez pravog proizvoda može biti teško napraviti. Non ha un sapore, non ha un cuore lo stesso prodotto, sicuramente in buona compagnia. Ono što je također važno jest da se treba uz dobro društvo, pa će odmah ručak ili večera biti bolji. Doživljaju će doprinijeti i dobra lokacija poput onih pokraj mora. Hvala vam na razgovoru. Grazie te, piacere. Ciao. Interes studenata za obrazovanjem u drugim zemljama, kako bi stekli iskustvo i naučili strane jezike, već godinama ne jenjava.
Sveučilište u Splitu provodi program Erasmus Plus koji obuhvaća sve europske i međunarodne programe i inicijative Europske unije u području obrazovanja, osposobljavanja, mladih i sporta. Koliko je Splitsko sveučilište prepoznato u svijetu razmjene studenata, otkrila je Ana Ćosić, voditeljica odsjeka za međunarodnu suradnju. Koliko je Erasmus studenata dobilo priliku posjetiti Split i proširiti svoje znanje i iskustvo, ali i koliko je splitskih studenata napustilo granice Lijepe naše istim povodom, otkriće nam naša današnja gošća Ana Ćosić, voditeljica odjela za međunarodnu suradnju Sveučilišta u Splitu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo za početak, za naše gledatelje koji nisu sigurni ili ne znaju što je to Erasmus Plus program, možete nam malo bolje pojasniti. Može. Erasmus Plus program je najpoznatiji europski program razmjene studenata i nastavnog i nenastavnog osoblja. Ove godine je proslavio 35 godina, tako da to je zaista jedna impresivna brojka već, a Republika Hrvatska sudjeluje u Erasmusu već od 2009. godine. Evo, 35 godina, koliko je ove godine zapravo u Splitu stranih studenata koji su došli na Splitsko sveučilište? Pa s obzirom da akademska godina tek počela, primili smo studente samo za zimski semestar, određeni broj njih će ostati produžiti svoju mobilnost na ljetni. Imamo ih preko 250, tako da svake godine zapravo interes stranih studenata za Splitom raste. I iz kojih sve država dolaze studenti u Split? Pa zaista iz cijele Europe, ali imamo najviše možda Španjolska, Portugal, Italija, Francuska, sad imamo Poljska, svakako moram Poljsku spomenuti. Spomenula bi to da imamo, da smo sveučilište u Splitu je član Europskog sveučilišta mora, inicijative Europskih sveučilišta, gdje nam dolaze intenzivno sve u većem broju studenti iz sveučilišta u Gdansku, Kielu, Smalte, iz Kadiza, znači sa svih partnerskih sveučilišta, iz Bresta također. Evo, kao što ste rekli, doslovno iz svih europskih gradova, koliko je zatim zapravo Split i Splitsko sveučilište prepoznati kao grad studenata i studentske razmjene? Pa evo, rekla bih stvarno zaista sve više. Mislim da određen broj studenata koji dođe tu napravi određenu preporuku po povratku na svoje sveučilište, a također i broj sporazuma koji omogućuju, koji su okvir za suradnju, raste iz godine u godinu, tako da je broj mjesta koje se otvaraju zapravo sve veći. Erasmus program pruža ogromne mogućnosti i splitskim studentima, to je studentima na Splitskom sveučilištu. Koliko su splitski studenti zainteresirani za odlazak van svojih granica? Pa i studenti su sveučilišta u Splitu jako zainteresirani. Nešto su nam sad veći brojevi onih studenata koji dolaze u Split nego ovih koji odlaze. Ali tu je svoj učinak imala naravno i pandemija od koje se još uvijek oporavljamo, tako da recimo ako godišnje ugostimo nekih 400 studenata, šaljamo nekih 350. Spomenuli ste vrijeme pandemije, kako je tada Erasmus funkcionirao, je li zapravo funkcionirao? Pa on je funkcionirao zapravo i u tim kaotičnim vremenima, jer dio studenata je ostao na prihvatnim ustanovama i tamo završio online semestar, određeni broj studenata se i vratio u Hrvatsku i završio semestar iz Hrvatske, a isto tako i određeni broj dolaznih studenata je cijelo vrijeme bio na sveučilištu u Splitu, o njima smo se brinuli, a jedan dio njih se i vratio u svoje države. Evo sada ove nove akademske godine, kada jedan student želi otići na primjer u Španjolsku na Erasmus, što on treba znati i kako se može prijaviti? Pa studenti u biti trebaju prvo znati je li žele otići na jedan semestar u svrhu studijskog boravka ili možda žele otići na stručnu praksu. Minimalno trajanje Erasmus boravka je 2 mjeseca, a najviše 12. Ovisno koliko puta su koristili, ako nisu nikad koristili recimo tijekom diplomskog studija, imaju pravo na ukupno 12 mjeseci i mogu otići i na studijski boravak i na stručnu praksu po nekoliko puta sve do tog ukupnog trajanja od 12 mjeseci. Imamo natječaj koji su stalno otvoreni, za studijski boravak objavljujemo 2 puta godišnje. Sad smo odabrali studente sve koji će ići u narednoj, odnosno u ovoj akademskoj godini, a za sljedeću akademsku godinu, 22. 23. prvi natječaj objavljujemo početkom sljedeće godine. Tako da se studenti već negdje u veljači mogu očekivati natječaj za sljedeću akademsku godinu za studijski boravak.
A ako ih zanima stručna praksa, natječaj za stručnu praksu su stalno otvoreni, tako da se mogu bilo kad prijaviti i sve prijave koje primimo do kraja jednog mjeseca već u sljedećem mjesecu odobravamo i oni su spremni za pokret. Iskoristila bih ovu priliku ukazati na jednu novost, zapravo novo programsko razdoblje Erasmusa je krenulo 2021. godine i unijelo je brojne novosti. Jedna od onih koji je studentima svakako zanimljiva i potiče inkluziju i omogućava većem broju studenata da iskusi međunarodnu razmjenu je takozvana kratkoročna mobilnost. Ona omogućava studentima da odu na prihvatnu ustanovu u inozemstvu od minimalno 5 do maksimalno 30 dana. Ona mora biti upakirana skupa sa jednom virtualnom komponentom i može donijeti 3 ECTS boda. Tako da ovo je aktivnost koja raste i za koju zapravo želimo zainteresirati što veći broj studenata. Što preporučujete studentima? Kada je najbolje otići u sklopu Erasmusa programa van granica Lijepe naše? Pa to je zapravo individualno, odnosno ovisi o studijskom programu, o fakultetu, o tome koja godina je student. Na stručnu praksu je najvjerojatnije najbolje otići ili tijekom ljetnih mjeseci ili kad nema ispita, kad nema predavanja ili kad student već dođe u fazu da više nije dužan pratiti predavanja pa može otići u sklopu pisanja diplomskog rada, nekakvog praktičnog rada i slično. Ali za stručnu praksu je svakako važno spomenuti da se ona može odraditi čak 12 mjeseci nakon diplome. Samo je važno da se studenti prijave dok još su studenti, znači dok još nisu obranili diplomski rad, nisu diplomirali, mogu se prijaviti i onda nakon diplome u roku od 12 mjeseci mogu iskoristiti tu praksu. Jedno od najvažnijih pitanja i nešto što najviše brine studente kada odlaze na Erasmus, potpora. Koliko sveučilište u Splitu daje potporu za Erasmus programe? Pa potpora za Erasmus je upravo tako kako ste rekli, to je financijska potpora, nije potpuna stipendija. Studenti moraju biti svjesni da će pored ovih sredstava koje dobiju kroz Erasmus morati jedan dio sredstava, ovisno naravno o destinaciji u kojoj idu, o troškovima života u toj zemlji, da će jedan dio morati participirati sami. Međutim, rekla bih da su sad potpore zaista dosegle jednu visoku razinu, tako da student može dobiti oko recimo 700 eura mjesečno ako odlazi na mobilnost. Jer postoje razno razni dodaci na onu osnovnu potporu koja je nekih 550 eura. Široki spektar je tih kategorija na temelju kojih studenti mogu zatražiti dodatnu mjesečnu potporu. Za kratkoročnu mobilnost mogu čak i dobiti novce za put ukoliko udovoljavaju tim kriterijima. Tako da potpora je nije kompletna, ali je zaista u odnosu na ono što dobivaju studenti drugih europskih zemalja, u Hrvatskoj je dosta visoka. Evo za kraj možemo još jednu poslati poruku studentima da se prijave zapravo za Erasmus projekte koji su sad uskoro u budućnosti. Pa svakako, pozvala bi studente sveučilišta u Splitu da se odazovu na natječaj, da se informiraju putem naših web stranica, da se odazovu info danima koje redovito organiziramo ili putem Zooma ili osobno, kombiniramo te dvije varijante, tako da svakako za sva pitanja, sve nejasnoće, interese, neka se slobodno jave. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, bila je to voditeljica Odjela za međunarodnu suradnju Ana Ćosić, a kao što ste čuli, sve dodatne informacije o Erasmus programu možete potražiti na web stranicama Splitskog sveučilišta. Crljenak i Dobričić su roditelji Plavca Malog, pa se Šolta nikako ne može mimoići na morskim putima od Crljenka Kaštelanskog, novog kaštelanskog turističkog proizvoda koje je na svojoj prvoj plovidbi. Trodnevna tura koja je obuhvatila Hvar i Brač pokazala je da su Kaštelani na tragu sjajne priče. Od Kaštela preko Šolte, Hvara i Brača plove promotori Kaštelanskog Crljenka kao uvod u drugo izdanje Zimfesta, festivala koji slavi glasovitu kaštelansku vinsku sortu. Prva stanica, Stomorska, dočekao ih je šoltanski načelnik. Znate kako bi ja rekao, da svi puti vode na Šoltu. Vodili su i prije, pa će dovoditi u buduće. Po pitanju vina, po pitanju ulja, ali i po pitanju evo, turizma, pogotovo nautičkog turizma. Bila je sezona dobra, još je i produžena. A što se tiče našega Dobričića, vi znate da je Crljenak i Dobričić su roditelji Malog Plavca. Prema tome, ne možete Šoltu mimo ići. Ako idete iz Kaštili,
ili prošli kroz Maslenicu ili Stomorsku, za u Splitska vrata ili tamo kraj naših otočića Škoja, morate doći ovdje. A onda još imate i vidite, ako obiđete sa južne strane Šoltu i velike nasade vinograda koji su se podigli ovdje. Evo. I ta suradnja između naših vinara trebala bi postati još bolja tradicija i da se nađe ono što je najvažnije, Cirjenak, Dobričić, Mali Plavac, da se nađe na stolovima dalmatinskih, šoltanskih, hvarskih, bračkih, viških, ne znam, ugostitelja i da ponudimo ono najbolje što imamo. A to što imaju je pravi dragulj, reprezentativna vrhunska kvaliteta i ne samo vina. A evo, pokazali smo i na vinu i na ulji da osvajamo svjetska natjecanja, svjetske medalje, ali to je najbolje probati na kućnom pragu, a i nama kao proizvođačima, oni koji se bave, ja govorim sad za Šoltu, najbolje što se može dogoditi da prodaš u svom kušaoni, na svome pragu, u svom restoranu, svojim gostima koji posjećuju tvoj otok i da im ostane to ono za pamćenje. Evo, to je jedna poruka i što je još dobro, pogotovo na Šolti, što se sve više ulaže u poljoprivredu, meni nije toliko ni briga što to kaže kupuju stranci. Kupuju stranci, neće od njih vinograde koji su posađeni, neće od njih masline, otvaraju se neka nova radna mjesta, smanjuje se mogućnost požara, znači zapuštenog zemljišta i povećavaju se prihodi ne samo općini nego svim onim ljudima koji su na Šolti, diže se jedan standard, jedna kvaliteta življenja. A to pokazuju i demografski podaci, Šolta je prva po povećanju broja stanovnika. A da ne rečem da su to samo stari ljudi koji dolaze ovdje, 33% je povećan broj djece u školi. Evo, novi vrtić, nove jaslice, moramo ga širiti jer nam fali kapaciteta. Evo, to je, mislim, dovoljna poruka. Haj kroz poljoprivredu, to je vid proizvodnje koje fali u Hrvatskoj i treba stvarati nove vrijednosti. Ne možemo se svi baviti trgovinom, treba nešto i proizvoditi, a pogotovo kad je to u pitanju poljoprivreda, gastronomija, ponuda koju možete dobro naplatiti, dobro prodati. Vidjeli smo kroz naše ulje, pa eto i naše vine. Vino i ovim putevima, ja bih sad rekao od Kaštili preko Šolte, ne znam, Hvara, Brača, jedna ta ruta, nek postaje to tradicija da iduće godine se nađemo opet ovdje da napravimo, pa bi rekao, jednu manifestaciju. Nikola Cecić-Karuzić ujedno je potvrdio dolazak predstavnika općine Šolta i turističke zajednice na novo izdanje festivala Crljenka i Rođaka Zimfest planirano u studenom u Kaštelanskoj marini. Crljenak je nakon Šolte otplovio na Hvar. U Starom gradu je Kaštelane dočekala direktorica turističke zajednice. Evo sad u postsezoni se otvara ova priča povezivanja kopna i otoka, odnosno u stvari nije povezivanje nego je vraćanje u prošlosti, znači povezivanje korijena Crljenka iz Kaštila sa Hvarom, sa njegovim rođacima tu na Hvaru, prvenstveno Plavac Mali koji je naša vrhunska sorta i naš jedan od najboljih proizvoda iz vinarstva. Destinaciju razvijaju u podizanju kvalitete i tu imaju veliku podršku vinara. Pospješuju iz godine u godinu, uvode nove tehnologije, a sve u cilju očuvanja onoga izvornog, onog najboljeg što otok ima. I to je jedan vid podizanja kvalitete, a produljenje sezone također. I povezivanja gostiju, dolaska gostiju u postsezoni i predsezoni. Koliko je bitno povezati kopno i otoke u ovakvu vinsku priču, pitamo ravnatelja javne ustanove koja upravlja Starogradskim poljem. Ovo je sve dio jedne široke priče Mediterana, jedne mediteranske kulture, antičke, srednjovjekovne, franačke pa do današnjih dana. Uz niz tih poveznica koji veže Mediteran, sasvim sigurno jedna od važnijih to je poljoprivreda, odnosno ono što nas svih veže to je maslina i vinova loza. Ako ćemo govoriti o otoku Hvaru kao otoku i vina, onda je tu na prvom mjestu crno grožđe Plavac Mali i naravno od bijelih vina to su Bogdanuša i Prč. Tako da i Kaštela zajedno sa Starim gradom, Starogradskim poljem, itekako imaju zajedničkih poveznica. Treba okrenuti novi list razvoja poljoprivrede, a između ostalog je to zadružni sustav, poručio je Tarbušković. Mislim da se u kvalitetu sve više ulaže što se tiče dobre spize i dobre kapljice. Evo, možda je ova priča o Kaštelanskom Crljenku najbolji primjer. Što se tiče Starogradskog polja, ima stvarno mladih vinara,
od 25. do 50. godine koje su počeli proizvoditi jako kvalitetno vino. Brojne su manifestacije koje veličaju to hvarsko vino koje je autentično, koje je autohtono i tako dalje, ali evo mi smo čak i novim projektom Grčke hrane u Starogradskom polju započeli također sa jednom novom stranicom gastronomije i nove ponude otoka Hvara, a to je antička kužina starih Grka kakva je nekad bila prije 2500 godina. Treba ići naprijed velikim koracima, ali bazirati se na tradiciji, povijesti i baštini. Kada se sve to spoji, neće nam biti premca, uvjeren je Tarbušković. Bilo je ovo izvan naših očekivanja, obzirom da je to prvi put i da ni ljudi sa kojima smo radili, turističke zajednice, jedinice lokalne samouprave, nisu mogli reagirati tako brzo, mi smo isto kasno malo počeli. Ovo je, kažem, iznad naših očekivanja, uspjeli smo ostvariti sve naše ciljeve, ispričali smo priču o enogastro baštini naših lokaliteta uzmorskih, ispričali smo priču o kulturnoj baštini, družili smo se sa ljudima iz jedinice lokalne samouprave, sa ljudima koji tamo žive, ispričali smo našu priču, oni nama njihovu i mislim da je ovo jedan zalog za buduću akciju koja će biti znatno veća i znatno bolja od ove sada. Vinska morska tura je završila putovanje s Bolom na Braču gdje su bili u prvoj dalmatinskoj vinarskoj zadruzi. Poštovani gledatelji, u nastavku doznajte i kako nas vrijeme očekuje sutra. Ugodan ostatak vikenda želi vam ekipa informativnog programa Televizije Dalmacija.